Najutre budze pohmarene do poladnje mestami of slabim and i the schnih, and a po poladnju suho. Ranča temperatura budze od minus po po 1 a maksimalna od minus na na Siveru po 6 stupnji na juhu Žemi. Na njedzelju bude kuži mnjejše zdižom za šnijihom i šnijihom s času na čas. Na siveru žemi bude suho i častočno še vijašni. Dnjova temperatura bude od minus 1 po 7 stupnji. Na početku idu coho tižnja šljedi švitke ocepljenje s prehodnim dižom, a dnjovo temperaturi na vovtorog budu kuz viši od zešec a na stredu mestami budu i kolo 15 stupnji.